Dobar dan želim svima. Poštovane novinarke i novinari, poštovani snimatelji, zahvaljujem vam što ste se odazvali našem pozivu na ovu malu evo konferenciju za novinare na kojoj vam želimo predstaviti ovaj novi konvoj Hrvatskog Caritasa prema Ukrajini. Radi se o 7. i 8. tegljaču koji kreću prema toj evo ratom opterećenoj zemlji. Primatelj ove pomoći je partnerski Caritas, Caritas Spes. Ova pomoć će najprije otići u regionalni centar u Mukačevu, to je dakle jugozapadni dio Ukrajine, a odatle će biti prevezena dalje, dublje prema istoku Ukrajine. Danas su ovdje s nama magistrica znanosti Suzana Borko, zamjenica ravnatelja Hrvatskog Caritasa, monsignor Zlatko Koren, predsjednik Caritasa Zagrebačke nadbiskupije i sestra Jelena Lončar, ravnateljica Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Evo molim najprije zamjenicu ravnatelja Hrvatskog Caritasa, gospođu Lončar, da evo kaže ukratko o kakvom je konvoju riječ. Izvolite. Borko, Suzana Borko, ispričavam se. Pozdrav svima, hvala vam što ste došli da ispratite ovu 7. i 8. pošiljku po redu koju Hrvatski Caritas zajedno u suradnji sa različitim skupinskim Caritasima šalje put Ukrajine. Ovo je ukupno, znači 7. i 8. pošiljku koju šaljemo. Do sada smo poslali 116 tona raznih vrsta humanitarne pomoći u vrijednosti preko 3 milijuna kuna. Pripremamo za ovaj tjedan još jedan tegljač koji će krenuti u četvrtak, on ide izravno za Kijev i iskreno se nadamo da će on na Veliku subotu prije Uskrsa biti dostupan svima onima koji u Kijevu trebaju humanitarnu pomoć. Želim reći da je putem Hrvatskog Caritasa do jučer prikupljeno na naš račun oko 4 milijuna 850 tisuća kuna. Na naš donacijski broj telefona 060-90-10 prikupljeno je do sada preko 80 tisuća poziva. Ovim prilikom dozvolite da izrazimo sućut stradalima i obiteljima djelatnicima Caritasa Spes u Mariupolju. Njihov centar jučer je pretrpio topnički napad, pri tom je stradalo petero ljudi koji su tamo potražili sklonište i dvoje djelatnika Caritasa Spes. Dobar dan i lijepi pozdrav svima. Pozdrav u ime Caritasa Zagrebačke nadbiskupije, čim se skladištu danas nalazimo, premajući i ovaj konvoj pomoći prema Ukrajini. Danas Zagrebački Caritas treći put je uključen u pošiljke pomoći prema Ukrajini. Do sada smo uputili 13 paleta hrane i higijenskih potrepština. Danas ovdje ukrcajemo 30 paleta, odnosno jedan šleper od ova dva koji kreću prema Mukačevu. Riječ je o donacijama građana, djece u vrtićima, u školama, studenata na fakultetima, tvrtki, volontera i vjernika u našim župnim zajednicama koji su kroz župne Caritase prikupljali pomoć i na taj način se uključili u akciju Caritasa Zagrebačke nadbiskupije i sitno je bitno. Posebno drago da mogu sve vas pozdraviti i da vam mogu zahvaliti što ste baš ovdje kako biste ovu vijest prenijeli mnogima. Mnogi mogli bismo se pitati u ovome trenutku što mi danas ovdje u Rakitiju vidimo, što mi vidimo u ovom skladištu. Sigurno da ćete reći vidimo dva šlepera, vidimo puno nečega što je potrebno ljudima koji su u nevolji. No ja bih volio da mi malo dublje zavirimo u svoje živote, u povijest ovog našeg naroda i onda bismo u ova dva šlepera vidjeli kako smo mi narod koji nismo zaboravni. Kako znamo prepoznati kome je potrebno pomoći. Vi ste ovdje svi uglavnom mladi. Možda ste čuli priče kako su naši ljudi izrazito oskudijevali u Drugom svjetskom ratu i kako su za gram soli ili nečega što je bilo nužno za opstanak njihovog života morali dati gotovo sve što su imali. U Domovinskom ratu, zahvaljujući našim iseljenicima
koji žive na svim meridijanama i paralelama ovoga svijeta, mi smo iskusili takav val pomoći, takav val dobrote, toliko različitih šlepera i konvoja koji su na hrvatske prostore, na prostore Bosne i Hercegovine, donosili sve ono što nam je bilo nužno, sve ono što nam je bilo potrebno i premda smo bili u ratu, za vrijeme Domovinskog rata nismo oskudijevali u onome što je nužno. I sada mi ovim konvojem pokazujemo da nismo zaboravili one ljude koji su nama pomagali i da znamo prepoznati onoga kome mi danas moramo pomoći. I ovdje bih još dodao, ako bi itko trebao razumjeti, ali u punom i pravom smislu razumjeti naše patničke Ukrajince, onda smo upravo to mi. I ovakvom dobrotom i ovakvim konvojem pokazujemo i da nismo zaboravni i da razumijemo. Stoga neka hvala ide osobito svima onima koji su se na bilo koji način, bilo kojem obliku uključili u ovu pomoć, u ovo radosno uskrsno osvježenje ljudima koji pate. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru i sretan put. Bogu hvala.